Još prije 6 godina HDSSB ukazao je da Hrvatska ne ide u dobrom smjeru. Inzistirali smo na regionalizaciji i kritizirali vlast kako vodi državu. Sada vidimo gdje su nas doveli, rekao je na izbornoj skupštini predsjednik HDSSB-a Vladimir Šišljagić, ističući kako su se izbori davno trebali dogoditi. Recite mi bilo koju državu u svijetu, u prošlosti, da je vlast toliko kompromitirana, da su njeni ministri optuženi, i to objektivno sa dokazima, za tolike financijske skandale, za tolike pljačke, za veleizdaju svog naroda, jer drugačije se to ne može i nazvati. Znate, ako pokradete državu, pokradete radnika, seljaka, osramotite i ponizite branitelje koji su stvarali državu i dokaže vam se da ste to radili, a vi se nalazite na funkcijama premijera, ministara, pa gdje to u kojoj još državi ima da ta vlast uporno još uvijek se drži na vlasti? Nazivaju nas euroskepticima, zapravo je riječ o brizi za hrvatski narod, rekao je govoreći o ulasku Hrvatske u Europsku uniju. Pitali smo i pitamo što nam to donosi ulazak, no odgovora nema, kao ni na pitanje što je ispregovarano. Javnost ima pravo znati, jer i ono što znamo nije dobro. Samo 4% objekata u poljoprivredi je legalizirano. Bez legalizacije objekata u Europskoj uniji poticaja nema. Dakle, od čega će taj seljak naš preživjeti? Pa ne može ovim uvjetima preživjeti. Ukoliko nema legalizirane, samo taj jedan jedini segment. Da ne govorimo o tome da je proizvodnja mlijeka pada, da proizvodnja mesa pada, da je ovo, i to smo dopustili, da 2011. godina bude referentna. Dakle, kako se ona zaključi 31.12. tako ostaje u Europskoj uniji. Koliko proizvedemo mlijeka, mesa i razno raznih drugih proizvoda, koliko imamo junadi, toliko ostaje. Nema više povećavanja u Europskoj uniji. To su problemi, a da ne govorimo o pravosuđu. Da ovo nije Hrvatska kako smo stvarali, za koju smo se borili, istaknuo je saborski zastupnik HDSSB-a Dinko Burić, podsjećajući kako je Slavonija i Baranja najsiromašnija, a da ni ove godine iz proračuna u nju neće doći što je pripada. Rekli smo pri donošenju proračuna za 2011. godinu, popravite tu situaciju barem ove godine. Na toj istoj poziciji predvidjeli ste 7 milijardi 142 miliona kuna. Petina za svih 5 slavonsko-baranjskih županija iznosi 20%, to je 1 milijardu 420 miliona kuna. Ne slažemo se da nam date 356 miliona kuna umjesto toga. Oglušili su se na to kao da nitko ništa nije rekao. Naš prioritet i cilj je bio i bit će bespoštedna borba za bolji život u Slavoniji i Baranji, naglasio je Burić, a to i potvrdio Boro Grubišić, saborski zastupnik HDSSB-a, ističući kako HDSSB ima jasan program za Slavoniju i Baranju, ali i cijelu Hrvatsku.